Dobar večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Razina radijacije oko oštećene nuklearke u Japanu porasla je na opasnu razinu, tvrde japanske vlasti. Istodobno, broj poginulih prešao je 2400, a potres u Japanu i kriza koja je nastala oko nuklearke izazvali su strmoglavi pad vrijednosti dionica diljem svijeta. U dijelovima Japana pogođenima potresom, a potom tsunamijem, sada prijeti opasnost od radijacije iz oštećene nuklearne elektrane Fukushima Daiichi. Evakuirani građani kažu kako je najstrašnije to što im nitko ne govori što se točno događa, a naznake onoga što se događa u toj elektrani ne slute na dobro. Sva četiri reaktora imaju probleme, a do sada su se dogodile tri eksplozije. Radioaktivni materijal možda se širi iz baze reaktora, a vlasti priznaju da je radijacija porasla na razinu koja može biti opasna po zdravlje. Nešto južnije od elektrane izmjerena je 100 puta veća radijacija od uobičajene. Međunarodna agencija za atomsku energiju kaže da su je japanske vlasti informirale kako je nakon požara radioaktivnost ispuštena izravno u atmosferu u dozi koja je ekvivalent kao da imate 4000 rengenskih snimanja svaki sat. Sve osoblje koje nije od ključne važnosti za funkcioniranje elektrane evakuirano je prije nego li je vatra ugašena. Ostali su samo radnici koji pumpaju morsku vodu u tri oštećena reaktora kako bi spriječili taljenje šipki s gorivom, što bi imalo potencijalno katastrofalne posljedice. Građane koji žive u radijusu od 30 km od elektrane, njih oko 140 tisuća, poziva se da ostanu u zatvorenom prostoru i prate javljanja medija. Do sada je evakuirano 70 tisuća građana, a uspostavljene su i kontrolne točke na kojima se građane testira na radijaciju. Ova žena kaže da je jako brine radijacija te da ne zna što činiti. Čak i u stotinama kilometara udaljenom Tokiju bilježi se nešto veća radijacija, pa sve više stanovnika tog grada nastoji otići što je moguće dalje. Američka državna tajnica Hillary Clinton danas se u Parizu sastala s japanskim ministrom vanjskih poslova, koji joj je izrazio zahvalnost za američku pomoć i podršku. Svijet je danas ujedinjen u podršci Japanu u ovom trenutku potrebe. Japanska vlada zatražila je pomoć američkih nuklearnih stručnjaka, te se još 8 njih nalazi na putu za Japan. U međuvremenu, spasilačke ekipe pretražuju more ruševina u naseljima i gradovima uništenima u potresu i tsunamiju. Do sada je otkriveno više od 2400 tijela, a još tisuće građana vode se kao nestali. U Sjedinjenim državama postoje 104 nuklearne elektrane u 31. saveznoj državi, a neke se nalaze u zonama gdje prijeti opasnost od potresa. Djelatnici elektrane Sanon 4 tvrdi da je njihova elektrana sigurna te da su oni spremni za bilo kakvu opasnost. Sličnu poruku odaslala je i Bijela kuća. Američke elektrane imaju vrlo visok stupanj sigurnosti od potresa. Japanska elektrana Fukushima Daiichi izdržala je potres i tsunami, ali ne i činjenicu da je došlo do prekida struje na sustavu za hlađenje reaktora. Rezervni generatori također nisu funkcionirali, a baterije su dizajnirane tako da osiguravaju napor između 8 i 12 sati, što u ovom slučaju nije bilo dovoljno. Stručnjaci kažu da baterije u američkim nuklearkama ne mogu trajati toliko dugo, te da su japanske bolje, ali eto, ni to u ovom slučaju nije pomoglo. U derbiju kola Miami Heat deklasirao je vodeću momčad NBA lige San Antonio Spurs 110-80 i tako uzvratio Spursima za težak poraz koji su doživjeli u San Antonio početkom ožujka. I ovog puta je bilo 30 razlike, ali sada za Heat. Spurs su uništili Dwayne Wade s 29 koševa i 9 skokova, LeBron James 21 koš, 6 skokova i 8 asistencija, te Chris Bosh s 30 poena. Nisu trojica imali pogodaka koliko cijela momčad San Antonija. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Hvala vam što ste proteklih nekoliko minuta bili s nama. Doviđenja.